Na kraju 64. redovnog zasjedanja Hrvatske biskupske konferencije javnosti su predstavljeni najvažniji zaključci. Između ostalog, novim ravnateljem Hrvatskog Caritasa imenovan je fra Tomislav Glavnik, a put Ukrajine krenuli su 12. i 13. tegljač humanitarne pomoći. Svaka pomoć koja ide preko Caritasa zna se kamo ide i kome. Ova dva zadnja, smijem nadodati jer danas idu, idu u Kijev i to je gotova hrana, to je konzervirana hrana, dostavlja se onima koji sada nemaju ni vode, ni struje, niti mogućnost kuhanja, pa im se dostavlja gotova hrana. Do sada je Hrvatski Caritas prikupio novčanih sredstava negdje oko 5 miliona i 200. Tu moram ubrojiti i prva inicijalna sredstva koja je Hrvatska biskupska konferencija dala za smještaj izbjeglica, pripremu prostora gdje će boraviti i za njihove prve korake. Drugo područje našega djelovanja je prihvat pomoć izbjeglicama koji dolaze. Crkva je otvorila svoje prostore koje je mogla prepustiti, urediti za izbjeglice. Svaka biskupija je na svoj način imala put kako otvoriti i prihvatiti izbjeglice. Ono što mogu kazati, to je jedan od načina i vjerujem da je tako slično u drugim biskupijama, da su otvorili prostore župnih kuća, pastoralnih centara. Konkretno u Varaždinskoj biskupiji mi smo 12 kuća osposobili za prijem izbjeglica. To je negdje oko 120 ležaja. Pola je popunjeno, a drugu polovicu sada očekujemo da će popuniti ranjive skupine. Crkva izbjeglicama želi pristupiti na cjelovit način, jer osim humanitarne pomoći, potrebno im je ponuditi duhovnu pomoć. Mi ovdje u Hrvatskoj ne želimo i nemamo pravo miješati se u unutar pravoslavna pitanja. Oni dolaze ovamo kao izbjeglice i dolaze kao pravoslavci. Postoji ovdje pravoslavna crkva u Hrvatskoj koja je po načelima također katoličkog ekumenizma, po katoličkim načelima ekumenizmu, koja je mjerodavna upravo za te vjernike. I pokušava se onda takvim tim vjernicima iz Ukrajine dati informaciju na koji način oni mogu pronaći te svećenike, svećenike pravoslavne crkve i koji su zapravo onda zaduženi za njihov pastoral. To je ono osnovno što možemo reći. Međutim, to ne priječi što pripadaju pravoslavnoj crkvi da mi s naslova katoličke crkve učinimo za njih ono što je najviše moguće u humanitarnom smislu. Javnosti je predstavljen 4. nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji koji će se održati 21. i 22. svibnja u Ludbregu. A posebna pozornost biti će prinijeta djedovima i bakama. Ovaj susret vjerujemo da će se dogoditi u jednom rasterećenom ambijentu. Biće na otvorenom. Ludbreško svetište može primiti 100.000 hodočasnika. Dođite u svetište. Želimo se zajedno pomoliti. Osjetiti da smo jedna obitelj koja se rađa iz Isusove rane njegovoga boka snagom duha koji nas povezuje. Želi kazati i ovo geslo, ali i naš ovaj susret, da želimo disati Kristovim plućima, njegovim duhom i da želimo da kroz nas teče njegova krv, a to je krv ljubavi. Dođite da se zajedno pomolimo. Ponesimo blagoslov u svoje kuće, svoje obitelji. Biće prilike i za druženje i nakon ovoga slavlja. Najavljeno je to kako će povodom 30. obljetnice priznanja Hrvatske od strane Vatikana državni tajnik Svete Stolice kardinal Pietro Parolin posjetiti Hrvatsku od 10. do 12. svibnja.